Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić i gledate Mrežu danas iz emisije Izdvajamo. Zavod za nefrologiju i hemodijalizu u Splitu dobio novi sustav za pripremu demineralizirane vode za potrebe dijalize. Na splitskim prokurativama održan je najveći sajam ekoloških proizvoda u Hrvatskoj, Ekofjera. Maturanti slave zadnji dan srednjoškolskog obrazovanja, Norijadu. Zavod za nefrologiju i hemodijalizu u Splitu bogati je za novi sustav za pripremu demineralizirane vode za potrebe dijalize. Novim sustavom, vrijednim 1,5 milijuna kuna, bit će poboljšano liječenje i njega bolesnika u bolničkoj zgradi na Križinama. Entuzijazam pročelnika Zavoda za nefrologiju i hemodijalizu profesora Dragana Ljutića i ravnatelja KBC-a Split primarijusa Ive Jurića dovoljno govori o važnosti novo uvedenog sustava za pripremu demineralizirane vode za potrebe dijalize. Sustav je vrijedan 1,5 milijuna kuna i pušten u rad početkom ovoga tjedna. Mi, evo vidite, na jedan tihi način već zadnjih mjeseci, jedno 4-5 mjeseci radimo na uspostavljanju novog srca u našoj dijalizi, srca koji znači život, a radi se o pročišćavanju, o filtraciji, o novoj reverznoj osmozi. Na taj način ta se voda profilira da može biti podobna za svakodnevno obavljanje dijalize na visokim standardima. Na ovome su zavodu posljednje 3 godine obnovili sve dijalizne aparate. Tako kao da smo se uselili u jednu novu dijalizu na jednoj novoj lokaciji. To je novi sustav koji je sada dodatno ugrađen i koji predstavlja jednu vrlo visoku kvalitetu života i dijaliziranja bubrežnih bolesnika. KBC Split se priprema za skorašnji početak transplantacija bubrega. Znači, mi smo već formirali tim koji će se brinuti o to. I ja očekujem kroz otprilike možda čak i godinu dana da bi to počelo. Vrijedni sustav je KBC-u donirala respektabilna tvrtka koja proizvodi strojeve za dijalizu zbog suradnje koju gaje s KBC-om već 30 godina. Lonjsko polje jedinstveni je park prirode u jugoistočnom dijelu Europe i najveće zaštićeno poplavno područje ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom Dunavskom slijevu. Očuvanje prirodnih i krajobraznih vrijednosti te flore i faune močvarnih staništa od nacionalnog su i međunarodnog značaja. Ne čudi da Lonjsko polje obilaze i turisti kojih je iz godine u godinu sve više. Posebnosti Lonjskog polja su brojne. Tu je Čigoč, selo u kojem živi više bijelih roda nego ljudi i koje je 1994. proglašeno prvim europskim selom roda. Tu je i Krapije, selo očuvane tradicionalne posavske arhitekture, specifične za Srednju Posavinu, 1995. proglašeno selom graditeljske baštine i europski spomenik kulturne baštine. U javnoj ustanovi koja upravlja Parkom prirode Lonjsko polje ističu kako kroz projekt obnavljanja, ali i gradnje novih prijemnih centara osiguravaju uvjete za stvaranje nove turističke ponude i iskorištavanje turističkih potencijala Lonjskog polja. Ovi sadržaji koji jesu, obnovljeni prijemni centar u Krapiju, novi prijemni centar u Repušnici, evo i početak izgradnje novog prijemnog centra u Osekovu, to su stvari koje stvaraju ozbiljnu infrastrukturu za kvalitetno upravljanje posjetiteljima. Koje ipak mogu obići neki od 17 gospodarskih subjekata koji se na području parka prirode bave turizmom. U pojedinim mjestima kao što je selo Lonja došlo je do povećanja kapaciteta iznajmljivača koji su tamo i selo Lonja vrlo brzo uz nekoliko iznajmljivača će imati kapacitet preko 50 smještenih jedinica, odnosno kreveta. Park prirode Lonjsko polje najčešće posjećuju organizirane skupine učenika koji se u edukativnom centru Parka prirode upoznaju s prirodnim i kulturnim vrijednostima. Broj učenika je u porastu, te je nakon 500 učenika u 2015. zahvaljujući ugovorima s osnivačima osnovnih škola, Lonjsko polje lani posjetilo 5000 djece s područja županije. Tako će biti i ove godine, a tu su i druge skupine posjetitelja, te je prema evidenciji javne ustanove lani Lonjsko polje posjetilo između 13 i 15 tisuća posjetitelja. Na splitskim prokurativama održan je najveći sajam ekoloških proizvoda u Hrvatskoj, Ekofjera. Projekt je to javne ustanove za koordinaciju i razvoj Splitsko-dalmatinske županije te udruge ekoloških proizvođača Dalmacije. Svi proizvodi izloženi na sajmu imaju i certifikat
koji potvrđuje ekološki uzgoj. Ekofjera okupila je više od 50 ekoloških proizvođača iz cijele Hrvatske na splitskim prokurativama. Ima za cilj povezati obiteljske poljoprivredne proizvođače sa krajnjim potrošačima njihovih proizvoda. Svi proizvodi izloženi na sajmu imaju i certifikat kojim se potvrđuje ekološki proces od uzgoja do finalnog proizvoda. To znači da je proizvod certificiran od nadzornog organa, nadzornog tijela, da unutar njega nema pesticida, konzervansa, aditiva niti bilo kakvih umjetnih bojila. Među izloženim proizvodima ima i onih koji su jedinstveni u Europi. Jedan od njih je i proizvod nastao na OPG-u u Hrvatskoj Kostajnici. Imamo rezance od sušene buče, jedinstven proizvod u Europi. Namirnica je specifična po tome što se može raditi kod tjestenina, gljive ili povrće. Bavimo se uzgojem lješnjaka, konoplje, heljde i lana. Od tih naših ekološki uzgojenih sirovina radimo razno razne oblizeke. Interes za eko uzgojem sve je veći iz dana u dan, no srećom i potencijal takve domaće proizvodnje jednako je velik. Na ovaj način mi možemo koristiti potencijale Splitsko-dalmatinske županije, Dalmatinske zagore, otoka, jer postoji cijeli deseci hektara nekorištenog zemljišta, dakle ekološki čistog zemljišta. Gotovo podjednako kao interes za proizvodnju, velika je i zainteresiranost za otkup ovakvih proizvoda. Kakav je plasman na tržištu? Pa mi smo jako zadovoljni, prodajemo svoje proizvode u dućanima zdrave hrane, u malim dućanima, na ovakvim tržnicama, ekološkim putem interneta. U posljednje dvije godine Splitsko-dalmatinska županija postala je primjer dobre prakse za poticanje mladih visokoobrazovanih osoba na razvoj poduzetništva u sektoru ekološke proizvodnje na nacionalnoj razini. Maturanti u cijeloj Hrvatskoj obilježavaju zadnji dan svog srednjoškolskog obrazovanja i to tradicionalnom norijadom. Iz Zagrebačke ulice preplavili su veseli učenici koji već tradicionalno na ovaj najluđi dan kreću s Trga bana Josipa Jelačića na jezero Bundek gdje imaju organiziranu feštu. Oko 10.000 zagrebačkih maturanata zaustavilo je promet u ulicama glavnog grada zbog još jedne norijade kojom slave završetak srednjoškolskog obrazovanja. Već tradicionalno povorka mladih i bučnih napunila je Trg bana Jelačića. Bilo je naporno, ali prošli smo, gotovo je. Bilo je naporno, prošli smo i idemo sad malo paradica i tako. Zaposlije ćemo vidjeti na vikendicu roštilje, ovo ono najbolje tako. Kako slavlje očekuješ? Pa sa svojim razredom očekujem jako dobro slavlje, ali ovo mi se iskreno ne sviđa jer ima previše problema. Znate, pa nije loše, znači ja bih stvarno isto rekao da nije loše. I dok neki vole privatna druženja i fešte, većina će na Bunde gdje grad već tradicionalno organizira slavlje povodom norijade. Krećemo prema Bundeku, idemo slaviti do kraja, jer napokon gotovo! Iskreno mislim da će to potrajati čak i do sutra kod nekih. Ali već će oko 5-6 početi se razrađivati, samo oni najjači će ostajati do kraja. Kad ste počeli? Pol devet. Sad idete prema Bundeku? Kako slavljate? Navodno. Pa nezaboravno. Da bi sve prošlo u najboljem mogućem redu, cijelo vrijeme slavlje na Bundeku će dežurati zdravstvene službe, vatrogasci, spasioci, redarska i zaštitarska služba, jer kao što su dosadašnja iskustva pokazala, pomoć je gotovo uvijek potrebna, ali na sreću malom broju maturanata. A nakon srednje škole mnoge čekam ili posao ili fakultet. Faks i šta bude? Pita Boga, ova država kakva je, vidjet ćemo. Fakultet mora obavezno i tako. Što planiraš upisati? A vidjet ćemo neki tehnički fakultet. Ima još vremena do 7 mjeseca, pa još se liste mijenjaju, vidjet ćemo sve. Sjeme je bačeno, posijano je implicitno rečeno, mi smo drvodjelska škola i trudit ćemo se zaštititi ovaj okoliš. Što ćeš ti nakon srednje? Pa ili posao ili faks, ovisi sad kako će doći matura i tako. Šta planiraš upisati? Pa kineziološki ili šumarski. Prije toga još će biti potrebno položiti državnu maturu. No na to maturanti na norijadi sigurno nisu mislili. Misliće, kako sami kažu, kad za to dođe vrijeme. Zadrani su preuredili palaču Cedulin u kojoj će biti smješten turistički informativni centar. Palača bi uskoro trebala postati i multimedijalni centar za buduće koncerte, izložbe i prezentacije.
Projekt obnove Palače Cedulin započeo je nešto više od prije 2 godine. Kada palača napokon otvori svoja vrata, vrijednost cijele investicije doseći će 11,4 milijuna kuna. Trenutno su kraju privedeni svi vanjski građevinski radovi. Mi smo evo u nekoj završnoj fazi, kao što vidite jedna faza zapravo je kompletno završena, to su građevinsko, obrtnički i restauratorski radovi, tako da smo smatrali da je to jedna dobra prigoda da medije i javnost upoznamo sa tim u kojoj je fazi nešto što je evo svima naravno na vidiku, na samom ulazu u grad. Od velikog je naravno interesa, javnost je senzibilizirana, ulazimo u sezonu, pa evo zapravo možemo reći da se rokovi zapravo i poštuju i prate. Malo je bilo nekakvih blagih kašnjenja, no međutim kako stvari stoje, mi smo u sljedećih 15 dana ćemo napraviti i pripremu za tehnički pregled, što znači da je kompletna dokumentacija, vjerujemo, negdje tijekom lipnja dovršena i prvi informatori u našem TIC-u, Turističko informativnom centru, se očekuju tamo negdje u drugoj polovici lipnja mjeseca, što znači da u špicu sezone ulazimo sa funkcionalnim TIC-em. Dvorište površine 250 metara četvornih trebalo bi se koristiti za brojna kulturna i zabavna događanja. Sve u svemu, obnovom palače Cedulin, Zadar će dobiti još jedno atraktivno mjesto, kako za Zadrane, tako i za brojne turiste. Na igralištu nogometnog kluba Mladost u Zaboku održan je Olimpijski festival dječjih vrtića. Manifestacija je to koja najmlađe uči vrijednostima sporta, prijateljstvu, razumijevanju, različitosti te natjecanju u fair playu. Olimpijada dječjih vrtića iz Krapinsko-zagorske županije se već dugi niz godina održava na nogometnom igralištu Zaseka u Zaboku. Ovo je već 16. puta da se okupljamo ovdje na ovom dobrom i lijepom igralištu na olimpijskim igrama dječjih vrtića naše županije. I kad gledamo onu čisto odgojnu stranu o kome mogu pričati puno gospođe odgojiteljice, evo ja mogu sa zdravstvene strane govoriti o blagodatima bavljanja športom, o boravku djece u prirodi. Za pravilan odgoj djece na ovakvim manifestacijama nužni su i neki preduvjeti. Ovdje svake godine dolazi do izražaja nekoliko bitnih situacija. Na prvom mjestu evo boravak po lijepom vremenu vani. Mi je biramo isključivo sunčano vrijeme kada nije previše vjetrovito, kada ne pada kiša i na taj način zapravo omogućujemo djeci boravak na svježem zraku i naravno boljitak za respiratorni sustav. Ovakva druženja djece su sjajna i zbog same njihove pripreme za kasniji život. Razgibavaju se čisto u smislu vježbi oblikovanja, zatim ovdje su u pitanju vježbe koordinacije, dakle nešto što je jako dobro za malu djecu kada ulaze u svijet športa. Očekujemo da će oni sami zavoljeti ove športove kojima se ovdje bave, a naravno i onda cijeli život naučiti jednom športskom životu. Uz to druženje sa svojom ekipom, djeca se druže s protivničkim ekipama, te na taj način razvijaju ono što nama starima jako nedostaje, a to je uvažavanje čovjeka koji drugačije misli. Uvijek biti dobro raspoložen i ne ljutiti se ni na koga. Tajna je to dugovječnosti koju nam je otkrila gospođa Ivanka Jančić, štićenica Splitskog doma za starije i nemoćne na Zenti, koja slavi 101. rođendan. U svijetu je poznata uzrečica, imaš godina onoliko kako se osjećaš. Po svemu sudeći, naša slavljenica danas nije slavila 101. kako godine kažu, već 20. neki rođendan. Veselo je plesala, a svaku pjesmu znala je od riječi do riječi. Zanimalo nas je kako je to doživjeti 101. godinu. Puno dobar. Možeš kakav kako hoćeš, lijevo desno, niđe moga kraja. Saznali smo da je zdravlje još uvijek dobro služi. Hvala Bogu, ja još mogu, poko mogu, digni noga.
Još uvijek u srcu mlada, Dubrovkinja na spomen njenog rodnog grada odmah se raznježila i istaknula kako joj puno nedostaje, no na život u domu se ne žali zbog mnogo stečenih prijateljstava. Na pitanje koliko je dugo u domu nastavlja u svom šaljivom tonu. Pitaj Boga. Ti Boga, odkad se napravio. Sin naše šinjorine, kako je mnogi zovu, ističe kao glavni karakter njenu veselost i iskrenost. Kad krene pjesma, ona se ne zaustavlja. Saznali smo također što je ono životno što ga je majka naučila. Da treba biti uvijek dobro raspoložen, ne smijete puno kupi uprsi, sve treba izbaciti vanka. Ako imate šta rećete, a ne ovo danas sve iza leđa, utiho. I evo je. Recept posebni za dugovječni život ova draga gospođa nema, ali gledajući je mi smo ga pronašli, a to je puno veselja, radosti i ljudi koji nas vole. Gledajmo pozitivno na život kao i Ivanka, živimo život punim plućima do kraja jer godine su ipak samo broj. Pozitivac dana je Dragan Ljutić, voditelj Zavoda za nefrologiju i hemodijalizu KBC-a Split. Odjel koji vodi Ljutić bogatiji je za novi sustav za dijalizu vrijedan 1,5 milijuna kuna. Riječ je o sustavu za pripremu demineralizirane vode te novoj reverznoj osmozi pomoću koje voda postaje podobna za svakodnevno obavljanje dijalize po visokim standardima. Upravo će taj sustav poboljšati liječenje i njegu bolesnika, a na njegovom uspostavljanju Zavod za nefrologiju i hemodijalizu radio je mjesecima. Negativka dana je Martina Dalić, ministrica gospodarstva, poduzetništva i obrta. Prema ocjenama Dalić, bolje poslovanje Agrokora može vidjeti i običan potrošač i to zato što su police Konzuma punije nego što su bile prije dolaska izvanredne uprave. No o konkretnim potezima te iste uprave koju je imenovala vlada još uvijek ne znamo ništa konkretno. Samo obećanja da će proces restrukturiranja započeti uskoro. A kako će ono biti i što će sve uključivati, o tome ministrica opet ništa nije rekla, a upravo je funkcija koju obnaša obvezuje da to učini. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Pratite nas na Facebook stranici te na portalu Mreže TV. Ostanite uz naš program, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer. Sutra će na kopnenom području biti djelomice ponegdje i pretežno sunčano, poslije podne posvuda umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom i grmljavinom, a mjestimice izraženijim pljuskovima uz obilniju kišu. Na sjevernom će Jadranu prevladavati promjenjivo oblačno s mjestimičnim pljuskovima i grmljavinom. U Dalmaciji će sutra biti djelomice sunčano, popodne porast na oblake, bit će kiše, pljuskova i grmljavine. Vjetar u početku ponegdje slab i umjeren jugozapadni, u Dalmaciji jugo, a od sredine dana na kopnu sjeveroistočnjak i sjeverac, na moru sjeverozapadnjak, na sjevernom dijelu navečer bura. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnenom području bit će do 13, a najviša dnevna od 23 do 25 Celzijevih stupnjeva. Na sjevernom Jadranu jutarnja temperatura zraka bit će do 16, a najviša dnevna do 21 Celzijevog stupnja. U Dalmaciji će jutarnja temperatura zraka biti od 10 do 17, najviša dnevna od 23 do 25 Celzijevih stupnjeva.